Dobro vam jutro, dragi slušatelji, i dobrodošli u još jednu kocku Vedrine. S vama je i ovo jutro urednica i voditeljica Jasna Ćorić, a za tonskim pultom je Mario Komadina. Božićno je vrijeme najljepše razdoblje u godini. To je vrijeme ljubavi i veselja, vrijeme koje provodimo s našim najmilijima, okupljeni oko blagdanskog stola, vrijeme zajedništva, topline. Božićna je čarolija zahvatila naša srca već odavno. Radost Božića u našu jutrošnju emisiju donosi Ivan Ćorić, učenik 4. razreda osnovne škole Fra Didaka Bundića Čitluk, koji će nam pročitati zanimljivu priču Vere Zemunić, Božićno putovanje. Uživajte u priči. Duboka zimska noć. Božić kuca na vrata. Badnja večer, svečano i radosno stoluje po kućama. Mali Ivan spava uz treperavu svjetlo svjećica na boru i otvorenih paketića s poklonima. Ivane, Ivane, probudi se! Glas poput srebrnog zvonca zvao je dječaka. Kraj kreveta, u bijeloj haljini, prozirnih krila, stajalo je krasno magično biće. Ivane, ja sam tvoj anđeo čuvar. Došao sam po tebe. Idemo na daleki put. Svake godine za Božić papirići s imenima djece koja su bila vrijedna i dobra čekaju da budu izabrani za neobično nagradno putovanje. Upravo tvoje ime stajalo je na ceduljici koju su anđeli večeras izvukli iz velikog šešira. Doživjet ćeš nešto što mogu samo rijetki sretnici. Dakle, spreman si. I anđeo zlatnim štapićem kucne Ivana u čelo. Vratili smo se, evo, 100 godina unatrag. Nastade promjena. Soba izgledaše sasvim drugačija. Kucne zlatni štapić ponovno. I tako 20 puta po 100 godina. Svakim udarcem mijenjao se izgled sobe, dvorišta, ulice. Tada anđeo otvori prozor. A Ivan u zadnji tren uze za sobom svoj novi crveni autić na baterije. Sjeli su na mali, meki oblačić i krenuli ljubičastim nebom. Put im je osvjetljavala neobična, velika zvijezda s dugim repom od zlata. Ispod njih mijenjale su se osnježene planine, pjenušavi valovi neizmjernog Mediterana, i zvijezda ih dovede do predgrađa bijelog grada. A te zime su u zemlji Galilejskoj puhali sjeverni vjetrovi i bijeljali se nanosi snijega. Iz male štalice od kamena izvirala je neobična topla svjetlost. Kroz očkrinuta vratanca ugledao je Ivan prizor od kojeg je sav ustreptao. Tek rođeno dijete, u jaslicama na slami. Uz presretnu majku i brižnog po očima. Gleda Ivane, upravo se rodio Isus, kralj i spasitelj svijeta. I ti si ga čekao. Vidiš, rođen je u siromaštvu, na hladnoći, bez ičega, u društvu kravice i magačića. On je cilj našeg puta. Došli smo ovamo pokloniti mu se. O, gle, Isus gleda u mene i smiješi mi se. Idemo bliže k njemu. Ja mu želim. Tog trenutka mamin glas vrati dječaka iz Betlehema u roditeljski dom i 20. stoljeće. Ivane, evo nas ponočke. O, mama, da znaš gdje sam sada bio. Evo, ispričat ću vam. Ne, nisam sanjao. Pogledajte, nema mog autića. Ostavio sam ga u štalici malom Isusu. On će se njima igrati.